Badem predstavlja cijenjeno vrlo kalorično i hranjivo voće, kako na domaćem, tako i na inozemnom tržištu. Plodovi sadrže kvalitetne masnoće, bjelančevine, ugljikohidrate, mineralne i aromatske tvari te vitamine. Osim velike upotrebe u domaćem kulinarstvu, značajna je njegova uloga i u prehrambenoj, farmaceutskoj, konditorskoj i kozmetičkoj industriji. Badem je najstarija kultura koja se počela uzgajati na našem obalnom i otočnom dijelu. Danas se Badem najviše uzgaja u Italiji, Španjolskoj, Grčkoj, Maroku, u Kaliforniji i drugi. U zemljama s oštrijom klimom nego što je sredozemna, kao i u subtropskom području, uzgoj Badema je ograničen. Procjenjuje se da je u svijetu pod bademom oko 1 milijon i stotinu hiljada hektara, od toga je polovica u sredozemlju. Agroekološki uvjeti za uzgoj badema Temperatura Badem je heliofitna vočka i da bi postigao dobru kvalitetu zahtjeva mnogo svjetla i topline u vrijeme dozrijevanja plodova cvjeta već u siječnju i njegovi nježni, osjetljivi cvjetovi propadaju zbog sjećanskih mrazeva i jakih sjevernih vjetrova. Stoga je potrebno mijenjati sortiment s kasno cvjetajućim sortama kako bi se izbjeglo nepovoljno djelovanje vremenskih prilika u siječnju i veljači. Oštećenja od niskih temperatura nastaju u nekih sorata badema tek pri minus 27 celzijusa. Cvjetovi neposredno prije otvaranja mogu izdržati temperaturu do minus 3,5 C, a u nekih sorata i do minus 4 C. Otvoreni cvjetovi i mladi zametnuti plodovi stradavaju na temperaturi od minus 1 C do minus 2 C. Badem vrlo dobro podnosi visoke temperature, pa izdrži bez oštećenja i do 50 celzijusa. Voda za badem je vrlo važno da ima dovoljne količine oborina u vrijeme intenzivnog rasta vegetativnih i generativnih organa, mladica i plodova. Kod nas se badem ne navodnjava. Osim ako se žele osigurati visoki i stabilniji prirodi. Na taj se način prirodi mogu povećati i za 40%. U vrijeme dozrijevanja nema potrebe za navodnjavanjem jer plod badema otpušta vodu od svih voćnih vrsta badem najbolje podnosi sušu, pa ga stoga nazivaju kralj sušnih područja. Tlo Badem odgovaraju duboko drenirana pjeskovito ilovasta ili ilovasta tla, koja su bogata humusom, mineralnim hranivima i imaju neutralnu, slabo kiselu ili slabo neutralnu reakciju. Tla trebaju biti dovoljno rahla jer badem ima vrlo razvijen korijen, koji prodire i do 4 metra dubine. Izbor položaja za podizanje nasada badema. Uzgaja se na različitim nadmorskim visinama. U srednjoj Aziji na Kavkazu i do 1200 metara. U području Sredozemlja uzgaja se do 600 metara nadmorske visine. Iznad 1000 metara nadmorske visine u našim uvjetima zbog povećane vlažnosti ne uspijeva. Priprema tla za sadnju badema prije sadnje tlo treba pripremiti dubokim rahljenjem kao i za sve druge intenzivne kulture. Ravnomjerno se rasipa mineralno gnojivo i tlo se ore na dubini od 40 cm. Za jesensku sadnju duboko oranje obavlja se tijekom ljeta, a za proljetnu sadnju duboka obrada može se obavljati od ljeta do zime, ako je povoljna vlažnost tla. Izbor uzgojnog oblika badema u intenzivnom uzgoju badema primjenjuje se više uzgojnih oblika, a prevladavaju prostorni i plošni. Preporučuje se uzgoj u obliku popravljene vaze s tri ili najviše četiri primarne skeletne grane koje međusobno zatvaraju kut od 120 stepeni ili rijeđe 90 stepeni. Visina je debla oko 90 cm, a primarne skeletne grane međusobno su razmaknute na 10 do 15 cm i zatvaraju kut od 45 stepeni. Pri sadnji. Jednogodišnje sadnice se prikrate na 120 cm visine, a skelet se oblikuje iznad 85 do 90 cm. Svi postrani izboji koji izbijaju ispod 85 cm ostranjuju se. Na tim primarnim skeletnim granama će se sekundarne skeletne grane koje će trebati razvoditi. Razmak na koji će se razvoditi grane prve, druge i treće serije ovisi o bujnosti sorte u kombinaciji s podlogom. Na isti način razvode se tercijarne skeletne grane, skeletne grane trećeg reda. Vrijeme i tehnika sadnje badema. Sadnja se obavlja isključivo zdravim i prvoklasnim sadnicama. U Italiji i Francuskoj bademi se sade ako se obavlja navodnjavanje na razmak 6 puta 5 metara a bez navodnjavanja na 6 puta 4 metra. Prema iskustvima iz strane i domaće prakse, valja upotrijebiti razmak 6 puta 4 metra, što znači da za 1 hektar treba 416 sadnica badema. Održavanje nasada badema Održavanje tla i gnojidba nasada badema vrlo su slični održavanju tla i gnojidbi nasada breskve i nektarine. Pogotovo jer su im podloge iste ili slične berba badema. Kada plod badema sasvim dozrije, lupina puca i plodovi ispadaju. Plodovi ne dozrijevaju ravnomjerno. Najranije dozriju plodovi na vanjskom dijelu krošnje. Berba u malim nasadima obavlja se ručno u mreže stavljene pod stabla, dok se u većim nasadima primjenjuju tresači. Berba može početi kada u počnu pucati. Prije skladištenja bademi se očiste i osušajte sklone na suho i prozračno mjesto.